Ministarstvo civilnih poslova u Vijeću ministara i donorska mreža u Bosni i Hercegovini organizovali su konferenciju na kojoj su predstavljeni rezultati dosadašnjeg rada i značaj podizanja svijesti o važnosti donacije organa. Naš zajednički cilj prije svega jeste podizanje svijesti javnosti u Bosni i Hercegovini o značaju donorstva. Na ovaj način direktno želimo utjecati na povećanje broja potencijalnih donora u Bosni i Hercegovini. Ovo je jedan od najvažnijih preduvjeta za naše priključenje u Eurotransplant mrežu, ali također jako, jako važno za sam razvoj transplantacijske medicine u Bosni i Hercegovini. Dakle, danas mi zajedno na ovoj konferenciji također želimo ukazati na potrebu razvoja transplantacijske medicine u Bosni i Hercegovini i paralelno s tim želimo se što više približiti Eurotransplant mreži. Možemo imati izuzetno kvalitetan kadar, možemo imati izuzetnu opremu, ali ako ne informišemo dovoljno familiju i ako familija ne da saglasnost, nema transplantacija. Zato je promocija donorstva ključni segment i jako mi je drago da se to dešava evo u institucijama Bosne i Hercegovine i nadamo se da ćemo na ovaj način potaknuti još više kolektivnu svijest građana, jer zaista radimo jedan humani plemeni čin, a znamo da je, evo, zahvaljujući našim aktivnostima, posljednjih dvije godine smo online proslijedili negdje oko 7000 donorskih kartica. Mariji Jarak je prije 17 godina transplantirano srce i prva je žena u Bosni i Hercegovini koja je nakon toga rodila dijete. I u zadnje vrijeme vidimo da se i u Bosni i Hercegovini čine neki koraci, povećao se broj transplantacija, nedavno smo imali i prvu transplantaciju srca u Sarajevu, također upućeno je pismo namjere za članstvo u Eurotransplantu i sve su to neki koraci koji vode ka tome da će osobe kakva sam bila ja, koja je morala potražiti pomoć u stranim zemljama, moći pronaći pomoć ovdje u našoj državi. Evropski dan donacije organa obilježava se po odluci Generalne skupštine UN-a s ciljem podizanja svijesti o važnosti davanja organa kao načina spasavanja života, ali i odavanja zahvalnosti donorima, njihovim porodicama i stručnjacima za transplantaciju širom Europe.